Po prvi puta Osječka matica Hrvatska je u plusu. Naime, na računu imaju 100.000 kuna. No još uvijek se nisu riješili svih dugovanja, ali to planiraju ostvariti do kraja godine. Ali još mnogo toga. A za početak su krenuli u osnivanje novih odjela Matice Hrvatske. To su odjeli za kulturologiju koju vodi profesorica dr. Jasmina Lorinčević, odjel za povijest doktorica Zlata Kerže Živaković, za školstvo mladi asistenca kulturologije Borko Baraban i za medije Ivica Šola. Još jedan značajan događaj očekuje Osječku maticu, a to je Skupština Matice Hrvatske iz cijelog svijeta koja će se održati 30. lipnja upravo u Osijeku, to je okupiti predstavnike matice od New Yorka do Subotice. A po sedmi puta za redom, Osječka matica Hrvatska raspisala je anonimni natječaj za prozni rukopis. Biće uskoro objavljen ovih dana i mlade osječke književnike pozivamo da se jave. Nagrađeni rukopis honorirat će se sa 5.000 kuna, tiskat će ga ogranak Matice Hrvatske Osijek u biblioteci Književna revija. Rukopis je potrebno poslati do 30. lipnja, ali pod šifrom od 6 znamenaka, a na adresu ogranak Matice Hrvatske Osijek Štrosmerova 131.000 Osijek s naznakom natječaj za prozni rukopis. Matica će ove godine nastaviti i sa izdavaštvom, a na ljeto će izaći i novi broj Književne revije.